Tome se trebamo okrenuti. Toj mladosti, toj kvaliteti, toj hrvatskoj budućnosti i trebamo se znati nositi sa globalizacijom i sa krizama koje nosi globalizacija. Mislim da su to puno važnije teme nego Tito i Pavelić. Ostavimo to povjesničarima. Hoće li Hrvatska demokratska zajednica pod vašim vodstvom uspjeti na takav način kako ste sad objasnili i svome članstvu? Jer činjenica je da je HDZ jedan veliki konglomerat ljudi, članova, gdje ima sigurno u rasponu od prilično desnih do prilično lijevih pogleda na ove fenomene i ove teme. Hoćete li to uspjeti na neki način pomiriti i uspjeti da HDZ nadiđe te podjele i da uistinu bude stranka koja će na takav način promovirati Hrvatsku, ali i odnose unutar Hrvatske? Hrvatska demokratska zajednica je prvenstveno narodna stranka. To je narodna stranka koja u svojim korijenima ima sustav demokršćanskih vrijednosti. To su pozitivne vrijednosti koje nisu vezane za tlo, za narod. To su vrijednosti ljudske. Ako hoćete, to su puno više vrijednosti u ljudskome smislu nego u demokršćanskom. Jer sve ono što je vrijedno u demokršćanskom učenju, vrijedno i u drugim učenjima. Dakle, to su osnovne ljudske vrijednosti. I u tome smislu zasigurno ću uspjeti ujediniti stranku gdje ću tolerirati takozvane lijeve i desne devijacije. To je normalno. To je normalno, nas zanimaju bitne stvari, a te takozvane fikcije ili opcije malo više lijevo ili malo više desno. I ne samo da će uspjeti ujediniti Hrvatsku demokratsku zajednicu, vjerujte mi da će takav HDZ ući u korpus hrvatskog naroda neovisno o strankama i da će to hrvatski narod prepoznati na sljedećim parlamentarnim, odnosno sljedećim lokalnim izborima i na sljedećim predsjedničkim izborima kada će HDZ sigurno iznjedriti predsjednika. Jer HDZ je zapravo većina. Imate li već nekoga u vidu tko bi to mogao biti ili govorite još uvijek načelno? Ima puno ljudi u Hrvatskoj koji mogu biti predsjednici i to malim prstom mogu voditi Hrvatsku puno bolje nego što je sada vođena. I vidjet ćete ih i vi i ja i znate. Sad, da je vama sad postavi pitanje, vi bi ovaj tren nabrojali 25, a ja bi možda kojega više nego vi. Od 1 do 5 ocjena predsjednika Ive Josipovića iz vašeg kuta. Bez posebnih komentara. Ivo Josipović je predsjednik kojega treba poštovati, koji je učinio određene pozitivne stvari i to treba cijeniti. Međutim, čini mi se da nedovoljno brani hrvatski suverenitet i bojim se da u tome smislu će morati poraditi više, a ako ne bude poradio više na tome braneći hrvatski suverenitet, glasači će mu poslati poruku za 2 godine kad su predsjednički izbori. Dakle, na što konkretno mislite kad kažete da nedovoljno brani hrvatski suverenitet? A nedovoljno brani hrvatski suverenitet na taj način što ne stavlja Hrvatsku, posebice na svome području, ne stavlja dovoljno da ne može nitko suditi za zločine počinjene u Hrvatskoj na drugom teritoriju. To me uistinu čudi da je predsjednik Josipović kao vrsni pravnik mogao tako nešto prihvatiti. Bojim se da negdje upada u neke klopke koje se postavljaju na regionalnoj i međunarodnoj razini, a on prvo treba biti predsjednik svih Hrvata, a tek onda gledati međunarodne relacije. Znači li to da vi na njegovom mjestu ne biste uopće razmišljali o povlačenju tužbe za genocid protiv Srbije? Ne, nikada. To niko ne smije napraviti, a to on ne može napraviti. To mu neće dopustiti hrvatski narod. Ni njemu, ni vama, ni Petru, ni ne znam ko će biti pred. To nema šanse. To budite sigurni, hrvatski narod neće dopustiti. A na kraju konca od njemu pravo to da bi povukao. To nema šanse. Znači vi smatrate da on to i da hoće neće moći napraviti? Ne, on to ne može napraviti. Pa šta mislite, šta smo mi Hrvati, da se može nama bilo koji pojedinac? To je prošlo vrijeme, zaboravite vi to. U kakvim ste odnosima s aktualnom predsjednicom Jadrankom Kosor i jeste li njoj u trenutku kad ste donijeli u sebi odluku da ćete biti kandidat, najprije njoj rekli? Ja sam, naravno nisam, sam prvo rekao svojoj obitelji, ali sam rekao i gospođi predsjednici, sam došao u središnjicu dan prije nego sam objavio, rekao gospođo predsjednice, rekli ste da vas treba gledati u oči, ja vas sad gledam u oči. To je zamjerila Milinoviću koji je to preko medija. Evo, ja sam lijepo došao pa sam rekao oči, mi smo se razišli u prijateljskom tonu i sigurno ja neću nigdje rabiti niske udarce i ja ću tako do kraja ostati, a nakon 20. svibnja mi i dalje smo stranačke kolege i prijatelji i mi i dalje branimo interese Hrvatske demokratske zajednice, a do tada smo samo protukandidati gdje u demokratskoj proceduri naravno imamo drugačija viđenja i drugačija verbalno izražavanje određenim stvarima. O tome i je razlika između mene i nje. Da. Moglo se u šumi raznih komentara, analiza oko izbora u HDZ-u pročitati između ostalog jedna više hipotetička ovako analiza koja kaže da postoje neki kandidati koji zapravo su ušli u igru kao
igrači pod navodnike Jadranke Kosor i Vladimira Šeksa, koji zapravo uopće nema ambicija realno i ozbiljno se prihvatiti kandidature. Pa je li tako nešto moguće? Da u tom cijelom izbornom kolopletu bude i recimo tako lažnih igrača, lažnih Kaže, kandidata? narod u politici je sve moguće, pa i ta kombinatorika teorijski je moguće. Ja o tome ne znam ništa. Ja sigurno nisam taj. Vi mislite ozbiljno? Ja mislim ozbiljno. Postati predsjednik Hrvatske demokratske zajednice? Ne, ja ću postati, sigurno ću postati. Evo, kad smo već kod toga, jeste li detektirali podrške? Jer znamo da ovaj jedan glas, jedan štan, to još uvijek ne funkcionira. Neće se tako birati predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, nego će izaslanici doći na Sabor. Dakle, vrlo će biti bitno i to lobiranje koje će uslijediti sigurno do 20. svibnja, što znači da će i stavovi gradskih i županijskih organizacija zapravo na neki način se reflektirati, iako će glasovanje biti u konačnici tajno, pa će svatko moći zaokružiti, ali manje više će se filtrirati ti stavovi i te podrške do 20. svibnja. Imate li vi sad neki pregled situacije kako stojite vi sa podrškom u stranci generalno na razini cijele Hrvatske i po regijama što se tiče vaše kandidature? Da je sada proces normalni, jedan glas, jedan član, bilo bi puno lakše izlobirati i dobiti izbore. Ovako je otežano, ali treba prihvatiti pravila igre kakva jesu. Kao što u medicini ja ne mogu da mi nema još ove komplikacije, ja bi to mogao izliječiti. Ja moram se suočiti sa svakom komplikacijom, sa svakim oblikom koji mi se pojavi kod pacijenta, tako i ovdje. Dakle, ja sam prihvatio ovaj model kao loši model kojega ćemo promijeniti, ali takav je kakav je. Imam ja pregled izvrstan. I vjerujte, nema niko toliko snage koliko ja imam. Dakle, 24 sata doslovce sam ja po Hrvatskoj. Ujutro rano iz Zadra mislio sam noćas krenuti, ali su mi sad javili da pada žestoki snijeg u Lici, pa mi je bolje onda krenuti. Ujutro rano ja krećem prema Slavoniji i tako sam već danima i bit ću do 20. svibnja. Ali i iza 20. svibnja, dakle ja neću biti onaj koji će hodati po izbornim jedinicama i obilazi glasače dok dobiju. Dakle, i iza 20. svibnja će opet dolaziti svugdje i nigdje mi neće biti daleko. Dakle, sa svima sada se nalazim od Istre, sjeverne Hrvatske, dakle gore Međimurja, preko Slavonije, ovdje središnje Hrvatske i amo dolje onda Like i Dalmacije. Svugdje sam bio i to kažem ja u šali kao zrakoplovi kad bombardiraju, tek prvi put doću najmanje 5 puta do 20. svibnja, a onda još i češće. I jedino se tako može znati ljude, čuti njihovo mišljenje, prihvatiti, jer zapravo iz njih dolaze dobre ideje i dobra rješenja, dolaze iz tih ljudi s kojima ja razgovaram. I masu stvari koje sam ja izrekao večeras, izreći ću ih sutra, a poglavito napravit ću ih iza 20. svibnja, a poglavito kad HDZ dođe opet na čelo Hrvatske države. Iz tih ljudi ja crpim ideje, rješenja i ja njih obilazim, ja s njima živim. Ja njih razumijem, jer sam ja jedan od njih. I ništa više, ja samo jedan od tih običnih 200.000 članova Hrvatske demokratske zajednice. Na zadnjim parlamentarnim izborima HDZ je prošao tako kako je prošao. Jeste li pretpostavljali da će tako proći? Mnogi su rekli da je to debakl. A opet neki smatraju, s obzirom na sve što je HDZ prošao u zadnje 2 godine, da to čak i nije tako loš rezultat, s obzirom kakav je mogao biti da je, recimo, da su birači malo žešće kaznili HDZ za sve pronevjere, afere, da ih sad ne ponavljamo, znamo o čemu se radi. Jeste li vi očekivali takav rezultat ili ipak bolji ili možda loši? Iskreno govoreći, očekivao sam nešto lošiji rezultat. Očekivao sam nešto lošiji rezultat iz prostog razloga što, nažalost, mi smo u zadnje vrijeme u HDZ-u skupili dovoljno grijeha da nas naši glasači kazne. I zato sam očekivao nešto lošiji. Ali opet sam iz toga rezultata izvukao jedan optimizam. Taj takozvani dobri rezultat nije zasluga pojedinaca koji to sebi sad pokušavaju pripisati sa vrha stranke. Ne. To je samo dokaz koliko hrvatski narod vjeruje u taj HDZ. I zato je opet dobio toliko glasova HDZ koliko je dobio. A šta mislite koliko će tek dobiti kad se mi popravimo, a popravit ćemo se nakon 20. svibnja, vidjet ćete. To će biti nova, drugačija stranka u kojoj će ući mladi ljudi, u kojoj će se vratiti svi oni kvalitetni koji su sada maknuli u stranu, jer je bio prostor skučen upravo ovima koji su nametnuli pravila igre koja, nažalost, nisu bila primjerena ni vremenu, ni prostoru. Hoćete li, ukoliko postanete predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, iz te pozicije se ispričati članstvu, a možda i hrvatskom narodu za nešto, ukoliko smatrate da postoji razlog
i povod za neku ispriku. Jednom ste rekli da ćete se čak ispričati obitelji generala Đure Brodarca za ovu sudbinu koju je doživio jer umro je na početku svog sudskog postupka. A da li mislite da postoji možda i razlozi da se predsjednik HDZ-a kao jedne velike stranke, odgovorne stranke, ispriča možda i članstvu, ali i hrvatskoj javnosti, hrvatskome narodu za određene grijehe koje ste rekli da ih je bilo dosta? Gledajte, ispričati se, to je osnovna stvar, moralna, etička, i oni ljudi koji se ne znaju ispričati zapravo umišljaju da su bezgrešni. Nažalost, mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici počinili smo određene grijehe kojih radi ad nominem kad dođu na red bilo koji, ako uistinu je takve vrste, da se treba ispričati, kao što je primjer pokojnog generala Đure Brodarca. Za takve stvari ću se sigurno ispričati. Hoćete li se ispričati zbog toga što je radio Sanader? Pogotovo ako se dokaže u sudskom postupku da optužnica stoji i da... Ako sudski, sad nemojmo prejudicirati stvari. Naravno, ako to bude dokazano, onda ću se ispričati. Ocjena koalicije HDZ-a i Kerumove stranke u 9. i 10. izbornoj jedinici. Evo, ako je vjerovati nekim medijskim napisima, iz splitskog HDZ-a poručuju da će uvjet podrške kandidatu za predsjednika HDZ-a biti taj da se ta koalicija raskine, jer je smatraju štetnom i smatraju da je zapravo donijela HDZ-u samo štete, nikako koristi. Kakav je vaš stav o toj koaliciji? Je li ona bila suvišna, nepotrebna i da li biste je vi raskinuli? Manje je važan taj problem da li je Kerum nanio štetu ili nije HDZ-u. Šteta je nanešena time što rukovodstvo HDZ-a zadnje 2 godine nije znalo pregovarati sa koalicijskim partnerima. Znači, ono što sam rekao negdje na početku, onaj ko dođe na čelo HDZ-a, taj mora znati napraviti jedinstveni HDZ i taj mora znati napraviti koaliciju desnoga centra. Tu ne smiju biti pojedinačni interesi. Dakle, stranke desnoga centra, Hrvatska seljačka stranka, Hrvatske pravaške stranke, HDSSB, Hrast i još nekoliko malih zdravih stranaka koje su na učenju Starčevića, Stepinca, Radića i predsjednika Tuđmana. Dakle, mi imamo potpuno isto učenje, mi moramo napraviti zdravu koaliciju i ta koalicija će se početi stvarati već od 20. svibnja kad ja dođem na čelo. Vjerujte mi da će ta koalicija biti prava koalicija i zdrava koalicija, gdje će se ove stranke poticati, jačati ih, da one su snažne i gdje će se uvažavati njihova snaga na terenu. Gdje god budu imali boljeg kandidata, ja kao predsjednik HDZ-a reću pustite tu pravašima, pustite tu seljacima, pustite tu HDSSB-u, mora biti njihov kandidat jer je bolji. Na tome modelu ćemo mi dobiti već sljedeće lokalne izbore u brojnim gradovima, a ne samo kako nam sada kažu da možemo jedino u selu. Vidjet ćete taj model desnog centra, to će biti, to su zdrave koalicije, nećemo ići na ove male interesne, time se nećemo vaditi. Dio analitičara kada vas analizira i kada vas pokušava pozicionirati u političkom spektru, najprije unutar HDZ-a, onda na ukupnoj hrvatskoj političkoj sceni, dolazi do zaključka da zapravo ste kandidat koji će HDZ voditi u desno. Dakle, u jednu, da tako kažem, radikalniju poziciju prema desnome odnosu na onu koju sada ona provodi, koju sada ima, gdje je nekako više vezana možda u nekim aspektima čak za nekakav klasični politički centar. Da li vi sebe tako percipirate? Budući da vas ljudi percipiraju kao čovjeka koji osim ujedinjenja frakcija HDZ ima ambiciju i na tom desnom političkom bloku uraditi određene tendencije koje bi dovele do ujedinjavanja možda i tih desnih stranaka. Kad bi sada nas dvojica ovdje započeli raspravu, što je u Hrvatskoj desno, a što je lijevo, i još da s nama sjedi nekoliko sociologa, politologa, onda bismo cijelu noć mi raspravljali, gledatelji bi nas prestali gledati jer smo postali dosadni, jer zapravo u Hrvatskoj to nije jasno definirano što je pod navodnike desno. Da budemo konkretni, je li Čačić lijevo ili desno po vama? Po čemu je Čačić lijevo? Ajde, molim vas, recite po čemu je Čačić lijevo. Zato vas pitam. Po čemu je? Dakle, neće biti stranke socijalno osjetljivije nego što će biti HDZ. Ali neće biti stranke tvrđe u obrani nacionalnih interesa nego što će biti HDZ. Dakle, po tome sudite što je lijevo, što je desno. A ne ovi su formalni lijevi. Ma ko je od njih lijevi? Dajte mi recite, molim vas, dajte mi jedan primjer lijevoga sada od tih lijevih
koje ćete vi sada, baš me zanima koga ćete mi prikazati, osim Čačića što ste sada prikazali. Dobro, za njega sam vas pitao, negdje memorija govori da ste njega i vi jednom ilustrirali kao čovjeka za kojeg se ne bi nikako moglo reći da je po svojim atribucijama političkim naravno da se ne bi moglo. Lijevo, jel? A čekaj, nemojte bježati, koga ste dalje htjeli? Sa mnom nije lako, ja anamnezu znam uzimati. Vi želite da ja vama kažem ko je meni lijevo. Da. Pa čujte, meni je recimo, evo ja ću vam biti iskren, meni je po nekakvoj općoj percepciji, doživljaju zapravo recimo puno više lijevo Dragutin Lesar nego Zoran Milanović. Iako se formalno blokovski Milanović nekako smatra ili predstavnikom nekakvog lijevog centra ili ljevice. A volio bi sad, ali ne, to ću vam oduzeti. Morali bi mi nabrojati početak.